U malom mjestu Primorskom Dolcu živi 1000 stanovnika, a među njima su i osnovci koji redovito pohađaju osnovnu školu Primorski Dolac, koju smo posjetili ovog puta. Škola je građena iz 2 navrata. 1929. započinje izgradnja prvog dijela školske zgrade, a nedugo potom, 1931. prvi put se odvija nastava. Te prve školske godine u ovu je tada malu školu, koja je u to vrijeme sadržavala tek 2 učionice i stan za učitelja, krenulo 84 učenika. Broj djece povećava se nakon rata i 1946. godine mijenja se dotadašnji naziv škole, Pučka škola, i ona postaje i ostaje osnovna škola Primorski Dolac. 70-ih je godina škola nadograđena, pa danas sadrži 8 učionica, igralište i prostrano dvorište. Ove godine broji točno 100 učenika. Djeca su to Primorskog Dolca, ali i okolnih mjesta udaljenih i do 40 km, koja svako jutro pristižu organiziranim prijevozom. Marljivo rade i postižu brojne uspjehe. Imamo dosta uspjeha u zadnjih možda 10 godina. Recimo bili smo prije 2 godine, smo bili na gradskom natjecanju u Kaštinima, smo bili iz kemije prvi, u 7. i 8. razredu, iz matematike u 7. razredu. Na županijskom smo opet ponovili isti uspjeh, pa smo bili prvi iz kemije i matematike drugi. Onda smo lani bili recimo 3. iz kemije i bili smo 3. u informatici koju smo uveli prije 2 godine. Što tiče rada škole, škola ima sportski klub, ima zadrugu koja radi. Prošle godine smo ušli u proces sadnje buhača. Mislim da smo to odradili dobro i sad smo u nekom programu uređivanja vrta koji je bio dosta zapušten u zadnjih godina. U proteklih 10 godina škola je renovirana i modernizirana. Promijenjeni su svi prozori i vrata, te pribavljena brojna pomagala kako bi se osuvremenila nastava i djeci pružilo adekvatno obrazovanje. Radili smo informatiku kao novu učionicu sa 14 računala, što je za ovu populaciju djece ovdje sasvim dovoljno. I napravili smo biblioteku, knjižnicu koja zadovoljava naše potrebe. Možda sad je već prostorno prebukirana, pa namjeravamo pregraditi jednu učionicu dole na 2 dijela i tu napraviti jednu biblioteku koja bi služila i učenicima, pa i šire možda i mještanima, odnosno bivšim učenicima ovoga mjesta. Željeli bimo stvoriti stvarno uvjete da učenici mogu, znate da ove godine krenuo HNOS i da učenici mogu stvarno ono znanje koje trebaju dobiti, da ga dobiju suštinski, da ga dobiju dobro, da stvorimo uvjete da ta djeca sutra mogu učiti i mogu saznavati, da one temeljna znanja dobiju kako treba. Da mogu kasnije se u poslu dokazati, odnosno da mogu kasnije mijenjati zanimanja što traži novi proces u društvu. Ove godine u sklopu održanog praznika cvijeća u Kaštelima školi pripalo i priznanje za novo utemeljeni maslinik, a prionulo se i sadnji buhača. Svakog dana učenici i djelatnici rade na tome kako bi njihova škola bila što ljepša i mogla parirati svakoj školi u Hrvatskoj, u čemu im, ističe ravnatelj, županija uvelike pomaže. Veliki nedostatak, kaže nadalje, je nepostojanje školske dvorane, jer se zbog neprimjerenih uvjeta tokom zimskih mjeseci, kad vrijeme nije pogodno, ne mogu odvijati športske aktivnosti za koje su učenici itekako zainteresirani. Ipak, mi smo se uvjerili kako ova škola iz godine u godinu uvelike napreduje, pa stoga vjerujemo da će i ovaj problem biti uskoro riješen, jer se već po tko zna koji put pokazalo kako djeci samo treba dati priliku i ona će znati izvući ono najbolje iz sebe, razviti svoje talente i višestruko vratiti.